Dobar dan svima. Eto, u ovoj lekciji odlučio sam pokazati nekoliko osnovnih pentatonskih paterni koji će vam sigurno pomoći u vašem radu, u vašoj svirci, da uspijete maštovito se izraziti kroz svoj instrument. Eto, ja neću puno pričat, da vas ne bi udavio pričom, nego bi više volio da se posvetimo poslu, znači da krenemo raditi. Jedna jako lijepa melodica, koju sam zapravo sam smislio u jednoj svojoj kompoziciji, bazirana je u biti na blues pentatonici i na dorskom A-modusu. Ja ću sad najprije lagano odsvirati da vi zapravo steknete dojam kako ona izgleda. Dakle, ovdje se radi o tipičnoj pentatonskoj ljestvici, samo što su ovdje znači dodani oni tonovi koji su karakteristični u bluesu, koje sam već spominjao, znači velika i mala terca, naročito na ovom dijelu. Ovdje u ovom dijelu imamo septakord, znači dio akorda A7. Kad ga išli ostavljati, onda izgleda sam namjerno malo pomišljao sa pentatonikom, tako da zapravo vidite kako se taj A7 arpeggio fino uklapa u A-mol pentatonsku ljestvicu. Eto, znači, ovaj tu dio. Ovdje imamo lagani legato. Kao što sam rekao, u bluesu su zastupljeni dosta akordi sedmice i šestice. Znači, ako je ovo A7 akord, ovo je A6. Ili ovo. Kao što je i ovo A7, ovo je čisti A-dur, A7, A6, tako. Znači, isti princip koristimo i ovdje. A7, A6. Tipičan blues obrazac. Zapravo je isti ovaj patent kao i prethodni koji sam objašnjavao kad sam govorio, znači, o tom molskom durskom karakteru i u biti o miksolidijskom modusu. Ovdje u biti taj miksolidijski, znači kombinacija miksolidijskog modusa i dorskog modusa ulazi najviše do izražaja. Nadalje ovdje imamo jedan mali bending za pola tonu. Ovdje bendamo, znači, ton fis na ton G, iz tog razloga da bi dobili A7 akord. Znači, jedna stvar koja je bitna ne samo u bluesu, nego i u različitim drugim smjerovima glazbe, kad god želite naglasiti neki
akord, neki tonov akord, možete to napraviti na način tako i da ga zabendate. Znači, i naravno, na svim dugačkim tonovima koji su duži od jedne osminke, vibrato. Bez vibrata nemojte svirati blues, to je onda izgleda onako dosta bezemotivno, bezosjećajno. Znači ovdje smo imali u biti varijantu A7, A6, s tim da ovdje sa 6. tona. Zašto je to sa 6. tonom? Zato što kad bi išli po skali A do ljestvice, ton fis bi bio po redu 6, ili tako? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i ton G je 7. ton. Znači, zapravo ovdje 6. ton bendamo na 7. Jel? Ovdje se zapravo možete primijetiti jedno zanimljivo. Da dobijete u biti dio akorda A7. I sad ovdje, nadalje, nakon ovog bendinga, samo se spuštamo dalje po klasičnoj pentatonskoj ljestvici. Zadnji ton je lagani bending koji se u biti, rekli smo, zove kako? Slow bend, small bend. To je bending od prilike 1/8, 1/4 tona. U jazz glazbi je to više 1/8, oni jako malo, ako je bendaju uopće, jako malo bendaju. To su u biti više klasična vibrata nego bendinci. Dok u bluesu imate klasični bending, za koji smo rekli da može biti i znači pola tona, cijeli ton, ton i pol, 2 tona sa vibratom. U bluesu se bending sa vibratom podrazumijeva. Ono što bi ja još osobno htio nadodati, kad vježbate ovakve paterne, isključivo se, ako svirate blues, usredotočite na groove ritam. Znači to je bilo znači jako bitna stvar da u bilo kojem solu koji radite razmišljate i harmonijski i melodijski. Znači, ako zanemarite jedno od to dvoje, možete se naći u situaciji gdje se lako izgubite. Znači, jedna od bitnih stvari koju sam ja osobno naučio, kao kad sam vježbao improvizaciju, da masu stvari koje svirate negdje live, koje mogu zvučati super, kad idete snimiti, zapravo ne zvuči tako super, zato što tonovi nisu na mjestu. Ono što sam više puta htio naglasiti, da vježbamo, znači, kreativnost na taj način da tonove stavljamo akord. To sad možda djeluje malo ograničavajuće, ali vjerujte mi da kad pravi ton u pravo vrijeme, harmonijski, melodijski ili na bilo koji drugi način, u groove stavite na pravo mjesto, napravili ste daleko veći pogodak nego da ste u tom momentu odsvirali ne znam koliko tonova. Eto, nadam se da sam ovom lekcijom sada uspio zapravo začarati kako jednostavno likovi mogu biti korisni.
koristeći se samo nekoliko tonova. Jedna stvar koju pokušavam cijelo vrijeme naglasiti je upravo to. Što je manje tonova u bluzu, to je bolje. Na ovim primjerima možete vidjeti zapravo da sam ja u nekim svojim likovima svirao dosta tonova. To je u biti nepotrebno. Dobar blues može zvučati sa 2 tona. Pozdravljam vas puno i nadam se da ćete u mom sljedećem videu u kojem ću malo više pridodati pažnje isključivo string bendingu i vibratu. Najljepši pozdrav svima.